2 godine mandata Ivana Vrkića izgubljene su godine koje treba što prije zaboraviti, godine koje nisu pojeli skakavci nego komarci, upozorio je predsjednik osječkog HSP-a Drago Marković. Istaknuo je kako je Vrkić u predizbornoj kampanji obećavao besplatne vrtiće, prijevoz učenika, studenata i umirovljenika te školske udžbenike, ali od toga nije bilo ništa. Obećana transparentnost javne uprave pretvorila se u za javnost zatvorene koordinacije gradskih pročelnika, a ništa bolja nije bila ni sudbina obećane transparentnosti pri zapošljavanju, naglasio je Marković. Zadnje 2 godine svjedočili smo nebrojenim blamažama o postavljanju direktora koji su u pojedinim situacijama trajali čak i do 6 sati. A najbolje se ova situacija može prokomentirati da je se za svako iole ozbiljnije radno mjesto u gradskom sustavu po objavi natječaja unaprijed znalo ko će biti zaposlen. Od takozvanih zagrebačkih novaca koje je Vrkić obećao dovesti u Osijek zahvaljujući svojim poznanstvima i vezama nema ni traga ni glasa. Štoviše, pojedini projekti koji su financirani s razine države su značajno usporeni ili čak zaustavljeni, nastavio je Marković. Upozorio je kako je Vrkić najavljivao 20.000 novih radnih mjesta, no ona su čini se otvorena u Dublinu, Beču ili Berlinu jer tamo su mladi otišli. Tehnoloških parkova i novih naselja nema ni u tragovima. Nova naselja nisu ni potrebna jer u Osijeku i tako imamo gomilu neprodanih stanova, a puno ih ima i praznih zbog iseljavanja mladih, tako da se Osijek polako pretvara u starački dom na otvoreno. Unatoč obećanjima gradonačelnika Vrkića nije pojeftinila voda kao ni odvoz smeća. Paviljon Gradski vrt već 2 godine stoji konzerviran, a škole i slični objekti u Osijeku vape za obnovom, istaknuo je predsjednik osječkog HSP-a. A ono što je po nama u Hrvatskoj stranci prava možda i najporaznija činjenica je da je u gradu Osijeku zadnje 2 godine zavladala apatija i kad se u ljude uvuče bezperspektivnost, kad se izgubi i najmanja doza optimizma za budućnost i kad krene iseljavanje, onda taj grad kreće strmoglavo u propast i depopulaciju. Zbog svega ovoga u osječkom HSP-u poručili su kako je krajnje vrijeme da se Ivan Vrkić makne s mjesta osječkog gradonačelnika te da se što prije raspišu prijevremeni izbori.